Srdačan pozdrav iz Zagreba sa staze u Aveni Većeslava Holjevca kod Mosta Slobode. Na početku prve utrke današnjeg motociklističkog programa, utrke u klasi do 80 kubičnih centimetara. 20 vozača bilo je jučer na službenom treningu, 20 vozača kvalificiralo se za ovu utrku. Vidimo, nažalost, tu je odmah na startu otpao Krešimir Pavelić, njegov motor nije krenuo sa starta i prvi krug na čelo utrke probio se sa startnim brojem 5, Miljenko Nervo, iskusni vozač, član prvog hrvatskog motokluba iz Zagreba na motociklu tvrtke Sever. Inače, malo iznenađenje, jučer na treningu najbolje startno vrijeme ostvario je Kristijan Penava, jedan mladi vozač, tek mu je 17 godina, iz Vukovara. Učenik koji je debitirao ove sezone u Virovitici, a jučer na treningu vozio izvanredno i ostvario najbolje startno vrijeme. Međutim, sada na startu utrke nije dobro krenuo Kristijan Penava. Miljenko Nervo već sada ostvaruje u prvom krugu malu prednost, a vidjet ćemo uskoro i poredak ostalih vozača. Tu su inače još i Krešimir Zenko, Boško Tomeković, Darko Keletić, Zlatko Ivančan, prvak Hrvatske ove sezone, pa Franjo Krivić, Krešimir Pavelić i još niz od ukupno 19 vozača u ovoj klasi do 80 kubičnih centimetara. Miljenko Nervo na motociklu tvrtke Sever, vjerujem da znate, u ovoj najnižoj klasi gotovo svi vozači osim Boška Tomekovića sa startnim brojem 21 nastupaju na tim motorima domaće proizvodnje, na motorima koji su plod rada i razvoja majstorske radionice gospodina Vilka Severa. Sa startnim brojem je 11 Krešimir Zenko, nismo vidjeli da li je tamo izletio, pao ili ima samo problema s motorom. Inače, Krešimir Zenko je bio treći jučer na treningu, Nervo prvi, pa na drugom mjestu Darko Keletić, pa sa startnim brojem 22 Zlatko Ivančan. Prvi krug je za nama. Na četvrtom mjestu sa startnim brojem 21 Boško Tomeković, a da vidimo gdje je broj 8, nema startnog broja 8 još uvijek. Ne vidimo najboljeg jučer i najbržeg jučer na treningu Kristijana Penavu. Evo još jednom usporene snimke ovog pada Krešimira Zenka. Vozači moraju biti vrlo, vrlo oprezni jer cijelu noć padala je kiša. Evo tu sada problemi i za Vladimira Šimunovića sa startnim brojem 20. Cijele noći padala je kiša, staza je na pojedinim dijelovima, pogotovo tamo ispod Mosta Slobode, u onom šumovitom dijelu, vrlo opasna, skliska i mokra. Na ovim ravnim dijelovima ovdje u Aveniji Većeslava Holjevca već se staza polako i osušila. Prema tome, dosta problema i dosta neugodnosti za vozače na samom početku utrke u klasi do 80 kubičnih centimetara. Ni gume još nisu bile sasvim zagrijane, bitan je i izbor guma u ovoj utrci jer nije se lako bilo odlučiti da li voziti na čistim slikovima, na gumama za suhu stazu ili ipak ići na gume za kišu, pogotovo zbog tih opasnih mokrih dijelova staze dolje ispod Mosta Slobode. Miljenko Nervo već stvara solidnu prednost, uvjerljivo na čelu, jedan od najboljih vozača u Hrvatskoj, Miljenko Nervo iz prvog hrvatskog motokluba Zagreb na motoru tvrtke Sever. Na drugom mjestu, nakon drugog kruga sa startnim brojem 2, Darko Keletić, također iz prvog hrvatskog motokluba Zagreb, pa sa startnim brojem 22. Na trećem mjestu je prvak Hrvatske za ovu sezonu, Zlatko Ivančan, pa onda sa startnim brojem 12, tamo na šestom mjestu je Diego Brajković, a propustili smo samo sa startnim brojem 26 Zvonka Romiha, koji trenutno drži petu poziciju u utrci. Nema Kristijana Penave, nema startnog broja 8, on je svoj nastup završio već u prvom krugu. Šteta za tog mladog vozača koji je očito veliki, veliki potencijal.
i čije vrijeme sasvim izvjesno dolazi, pogotovo nakon njegovog nastupa jučer na službenom treningu. Vrlo je hladno ovdje u Zagrebu, puše neugodan sjeverni vjetar, ipak ne toliko jako da bi smetao vozačima. Njima je puno, puno veći problem upravo ovaj dio staze na koji sada dolaze. Staza je dugačka 2535 metara. Iza meni je Večeslava Holjevca, sada se spuštaju polako dole na onaj dio staze ispod Mosta Slobode. Dio staze koji je ponovo asfaltiran, treba tu još jednom naglasiti. Organizacijski odbor odigrao je zaista veliku ulogu, založio se jako da bi ova utrka nakon dugo, dugo godina se ponovo vratila u Zagreb. Međutim, svega toga bez ogromne pomoći INA-e ne bi bilo, jer upravo ovi dijelovi staze su ponovo asfaltirani, pripremljeni da se na njima mogu voziti auto i moto utrke. Treći krug, nema nikakvih promjena u trećem krugu. Na čelu još uvijek Miljenko Nervo sa startnim brojem 5. Na drugom mjestu startni broj 2, Darko Keletić, pa zatim sa startnim brojem 22, Zlatko Ivančan. Poredak vodeće trojke, Nervo, Keletić, Ivančan, Miljenko Nervo stvara već sasvim solidnu, veliku prednost i čvrsto drži vodstvo u prvoj utrci motociklističkog dijela programa. Motociklisti ovdje ne voze više za bodove, prvenstvo Hrvatske je okončeno. Međutim, kada je odlučeno da će se organizirati ova utrka, nisu željeli propustiti priliku, jer mnogi od ovih vozača već nekoliko godina održavali su na životu motociklistički sport, vozili u kupu INA-e po malim gradovima Hrvatske i vidjelo se već tada da je zanimanje gledateljstva vrlo, vrlo veliko, a priliku da voze pred svojim navijačima ovdje u gradu iz kojeg većina dolaze zaista nisu htjeli propustiti i organizirana ova utrka za kup Hrvatske koja se boduje samo za momčadski poredak. Prolazak Miljenka Nerva u četvrtom krugu, prosječna brzina prvog vozača Miljenka Nerva 78,8 km na sat. To je brže, uvjerljivo brže od jučerašnjeg vremena Kristijana Penave, najbržeg rezultata jučer 77 km. 71 vozio je tada Kristijan Penava. Miljenko Nervo, velika, velika prednost, sada već 15, možda i 20 sekundi prednosti ispred drugoplasiranog Darka Keletića, 20 sekundi i na trećem mjestu Zlatko Ivančan. To je poredak prve trojce nakon 4 odvožena kruga. U klasi do 80 kubičnih centimetara vozi se, inače planirano je voziti 12 krugova, vidjet ćemo, bila su dva kruga za zagrijavanje ovdje na zagrebačkoj stazi, da li će organizatori po pravilima bi trebali onda skratiti utrku na 11 krugova. Vidjeli ste na drugom mjestu u ovom trenutku, to je osmi krug, na drugom mjestu sa startnim brojem 2, Darko Keletić, i sa startnim brojem 22 Zlatko Ivančan, prvak Hrvatske ove sezone. Na trećem mjestu trenutno Miljenko Nervo i dalje vrlo sigurno vozi, čuva svoju prvu poziciju u utrci. Na četvrtom mjestu sa startnim brojem 12 u ovom trenutku Diego Brajković, također član prvog hrvatskog motokluba iz Zagreba, pa onda sa startnim brojem
6, na petom mjestu Ivan Budin, 18-godišnji vozač također iz Zagreba na motociklu tvrtke Sever sa startnim brojem 1. Na 7. mjestu je Franjo Krivić, treći ove sezone u prvenstvu Hrvatske. Franjo Krivić je inače član Falcona iz Kloštra Podravskog i on vozi na motociklu tvrtke Sever. Zlatko Ivančan je ove sezone bio najuspješniji u prvenstvu Hrvatske. Osvojio je 2 prva mjesta i ukupno prvo mjesto u prvenstvu sa 81 osvojenim bodom. Nema promjena, 9. krug je već odvozio Miljenko Nervo, koji je nekoliko vozača već prestigao za cijeli krug. U prvom krugu otpao je najbrži na treningu jučer, mladi Kristijan Penava. I za sada, nakon 8 odvoženih krugova, još je 8 vozača ostalo u utrci. Tehnički problemi, nekoliko padova eliminirali su ostale. Na startu ih se pojavilo 20, a sada pratimo najbržeg Miljenka Nerva, koji je zaista već dugo, dugo u motosportu i koji je sasvim sigurno itekako priželjkivao ovu priliku da svoju vještinu i svoje umijeće pokaže ovdje na zagrebačkoj stazi pred zagrebačkim gledateljima i svojim navijačima. I dalje nema promjena, poredak se nije mijenjao od prvog kruga, barem što se tiče prve trojce. Nervo, Keletić, Ivančan, 10. krug Miljenka Nerva. I dalje uvjerljivo na prvom mjestu. Radionica Vilka Severa priprema ove motocikle na kojima nastupaju vozači u klasi do 80 kubičnih centimetara. Već dugi, dugi niz godina gospodin Vilko Sever i njegovi mehaničari, ljudi koje je okupio u svojoj majstorskoj radionici, izrađuju motocikle koji su se uspješno nosili u nekoliko navrata i na utrkama evropskog i svjetskog prvenstva kod nas na Grobniku. I upravo ponajviše njihovom zaslugom ova klasa se održala i još uvijek je u našim, na našim prostorima itekako zanimljiva i atraktivna. Miljenko Nervo prolazi sada svoj 11. krug, poredak isti Nervo, pa zatim na drugom mjestu Keletić i na trećem Zlatko Ivančan. Nije uspio Zlatko Ivančan se opasnije približiti Darku Keletiću. Darko Keletić je ovogodišnji nastup u prvenstvu Hrvatske završio ukupno na 6. mjestu u klasi do 80 kubičnih centimetara. Miljenko Nervo je inače vozač koji nastupa u klasi do 250 kubika i to je zapravo njegova udarna klasa ove sezone, treći u prvenstvu Hrvatske. Ulazak sada Miljenka Nerva, ako smo točno brojali, u njegov posljednji krug. Posljednji krug za najbržeg danas u klasi do 80 kubičnih centimetara, Miljenka Nerva iz prvog hrvatskog motokluba Zagreb na motociklu tvrtke Sever. Na drugom mjestu sa startnim brojem 2, ali sa velikim, velikim zaostatkom, Keletić još nije prošao ciljem i nije ušao u svoj posljednji krug. Za to vrijeme Miljenko Nervo samo
povećava prednost, rekli smo negdje oko 78,8 km na sat bila je njegova prosječna brzina. Nažalost, nemamo elektronsko mjerenje vremena, ali ovako ručno, koliko možemo izračunati, Nervo vozi tu negdje oko 80 km jedan krug, 80 km prosječnom brzinom. Posljednji krug za Miljenka Nerva. Na drugom mjestu Darko Keletić, na trećem Zlatko Ivančan, na četvrtom sa startnim brojem 1 Franjo Grivić, pa na petom sa startnim brojem 12 Diego Brajković. Franjo Grivić je loše startao, tek na desetom mjestu je bio u prvom krugu, a onda iz kruga u krug nadoknađivao prednost vozača koji su bili ispred njega i sada trenutno je stigao do četvrtog mjesta. Miljenko Nervo ulazi u cilj, pobjednik nagrade Zagreba u klasi do 80 kubičnih centimetara. Miljenko Nervo sjajnom vožnjom stigao je do pobjede u klasi do 80 kubika, deklasirao sve suparnike. Vidjet ćemo sada i kakve su razlike, ali razlike su velike. Zaostaci drugo i treće plasiranog negdje oko 20-25 možda sekundi kasni Darko Keletić na drugom mjestu. Završava utrka u klasi do 80 kubičnih centimetara. Drugo mjesto za Darka Keletića, treće mjesto za Zlatka Ivančana, prvaka Hrvatske ove sezone, vidite Zlatka Ivančana sa startnim brojem 22. Prema tome Miljenko Nervo prvi, Darko Keletić drugi, Zlatko Ivančan treći, sve članovi prvog hrvatskog motokluba iz Zagreba i svi vozači naravno na motociklima tvrtke Sever.